Vozeći se magistralnim putom M17 Mostar-Čapljina ne nailazimo niti na jedan putokaz prema Bijači. Dolazimo do ulaza u Čapljinu, na raskrižju za Metković i Ljubuški, opet nema oznake. Ovo je najfrekventnija cesta prema izlazu iz države, ali samo preko graničnog prijelaza Doljani. Za većinu vozača to je jedini putni pravac prema Hrvatskoj i obrnuto. Vozač kojeg smo sreli upravo je ušao u Bosnu i Hercegovinu. Gužva vam je velika. Velika gužva. Ima, pogotovo sad ima puno autobusa i onda se čeka, pogotovo na vašoj strani, bosanskoj, skeniraju sve putovnice, tako da to jako dugo traje. Kako su inače ceste? Pa čujete, vidim sad, ja vozim grupu Šveđana i sad kad malo dronstemo, ona, imam neku gospođu odmah svaki put, i komentira. Baš kao i prošle godine, već sada gužve, iako je predsezona, na ovoj granici vozači radije čekaju nego se odlučuju za Bijaču. Znaju li građani kako uopće doći do nje? U središtu Čapljine postoji obilježje, ali samo za Ljubuški. Bijača nije naznačena. Mislim da bi trebalo biti bolja signalizacija, a ceste naše su vrlo loše. Signalizacije možemo potvrditi, nema nikako. U to smo se uvjerili cijelim putem prema Ljubuškom. Na samom ulazu središte Ljubuškog konačno natpis granični prijelaz Bijača. Oni koji bi do njega došli iz zapadnog dijela Hercegovine susreću se s drugim problemima. Stari lokalni putovi, naseljena mjesta, ovo je vitina kroz koju prolazi sav teretni i putnički promet prema Hrvatskoj. Ovakav neravan kolovoz na cesti nije neobičajna pojava. A na kraju pustoš, dolazimo do autoceste koja vodi do Bijače, na kojoj prometa uopće nema. Više od pola sata smo čekali na dolazak prvog automobila. Naš sugovornik ovaj put koristi samo kao lokalnu opciju iz Metkovića prema Ljubuškom. Doljani su malo, ima koliko, 10 km, 15, ne znam, nije. Dok toga, firma. Na graničnom prijelazu trenutno samo službenici. Milijuni maraka koji su uloženi u njegovu izgradnju bez kvalitetnih pristupnih cesta nameću pitanje, gube li smisao kada je godinu dana nakon ulaska Hrvatske u EU ovaj granični prijelaz nevidljiv.